Pa bit će neizvjesna utakmica. Evo, ja sad ne bih zaista htio govoriti koga bi ja htio, koga bi ja želio da ne ispadne da nešto krivo govorim. Maroko, najveće iznadženje svjetskog prvenstva, reprezentacija koja je se od ljeta složila, koja je vratila u momčad 3-4 vrhunska igrača i dobila je taj nacionalni naboj, dobila je zajedništvo, dobila je jedinstvo, dobila je kompaktnost i uz podršku svojih navijača sjajno guraju. Nisu primili niti jedan gol osim autogola kojeg su dali. Izbacili su Belgiju, Španjolsku, Portugal i za sav respekt. Zaista reprezentacija koja je sigurno najugodnije iznenađenje i koja igra dobar nogomet, ima svoj način, svoj stil, defanzivan blok, čusti blok i onda brzo otvaranje i oni su tu zaista, zaista sjajni. O Francuzima ne treba puno govoriti, prvaci aktualni svijeta, opet su u polufinalu, imaju Mbappea koji je čudesan igrač koji uvijek napravi razliku i kojega ne može zaustaviti koliko god ih htio ili ne htio slagati taktiku protiv njega, u dobroj formi je i mislim da je on motiviran da ide u finale, da osvoji svjetsko prvenstvo. Ostali dio momčadi je kompletan, kompaktan, uigran, sa izbornikom koji je već dugi niz godina, tako da sjajna reprezentacija i kogod da nam dođe, bit će nam teško.